Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti mreže TV Zagreb. Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine izvijestilo je kako će 21. ožujka početi zaprimanje zahtjeva za APN-ove subvencionirane stambene kredite mladim osobama za kupnju ili gradnju nekretnine. Uvjeti za odobrenje zahtjeva su da osoba ne smije imati nekretninu u svome vlasništvu i biti starija od 45 godina. Agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama i ove godine provodi svoj plan kreditnog subvencioniranja mladima za kupnju ili gradnju njihove prve nekretnine. 21. ožujka započinje zaprimanje zahtjeva, a iz državnog proračuna za to je izdvojeno oko 50 milijuna kuna. Kako to već ide do sada uhodano od 2017. godine, na isti način funkcionira procedura da se zahtjevi zaprimaju u bankama, i to u onim bankama s kojima je APN po javnom pozivu sklopio ugovore. Imamo 14 banaka. Najbolje da građani koji su zainteresirani pogledaju na internet stranicama APN-a ili Ministarstva graditeljstva koje su to banke, da si odaberu po kamatnoj stopi i drugim nekim karakteristikama banku s kojom će ući u taj proces. Nakon zaprimanja zahtjeva, banke će provjeriti zadovoljava li osoba uvjete te treba li dopuniti potrebnu dokumentaciju. Banka provjeri ono što je nužno za dobivanje kredita i banka prosljeđuje APN-u potrebnu dokumentaciju uz zahtjev za subvenciju. Tako funkcionira sustav. APN tada zasjeda sa svojim povjerenstvima skoro na dnevnoj bazi i obrađuje zahtjeve, a zaprimat će se zahtjevi do iskorištenja odobrenih sredstava u državnom proračunu. Državni tajnik Uhlir ponovio je još jednom potrebne uvjete kako bi se ostvarilo pravo na subvencionirani stambeni kredit. Od 21. počinje zaprimanje, ko preda ranije neće se moći razmatrati, moramo vratiti prijavu. Dakle, prvo banci, banka dostavlja APN-u, povjerenstvo u APN-u rješava svaki predmet, provjerava dokumentaciju, eventualno traži dopunu dokumentacije ili odbacuje zahtjev ako je zakonski neprihvatljiv. A što to znači? Znači da je osoba ili starija od 45 godina ili da ima drugi neki uvjet neispunjen, to je da ima neku drugu nekretninu koju ne želi prodati u sljedeće dvije godine. Ovaj program započeo još 2017. a godišnje se u prosjeku prijavi do 4000 građana. Predviđeno je da program traje do 2023. godine, ali isto tako nadzirat će se i dalje zainteresiranost građana za njega, te je stoga moguće da se nastavi nakon sljedeće godine. U Sisku je održana 6. sjednica Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije. Sjednica je uobičajeno započela aktualnim satom, no ubrzo se sve pretvorilo u žustru raspravu između oporbenog SDP-a i vladajućeg HDZ-a. To je predsjednik skupštine HDZ-a Mijo Šepak nakon nekoliko opomena udaljio sa sjednice SDP-ovog vijećnika Srđana Marića. Aktualni sat već 6. sjednice Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije počeo je pitanjem vezanim uz obnovu nakon potresa upućenim Sisačko-moslavačkom županu Ivanu Celjaku. Koliko projekata je prijavljeno na Fond solidarnosti obzirom na rokove i uvjete koje propisuje Europska unija? Koliko su službenici županijske uprave opterećeni dodatnim poslovima vezanim uz prijavu projekata i samu obnovu i kakva će biti dinamika izvođenja radova, jer tu su različite vrste radova i na području zdravstva, obrazovanja, kulture i cestovne infrastrukture. Javnost je već upoznata kako je za financiranje iz Fonda solidarnosti prijavljeno 68 projekata na području Sisačko-moslavačke županije u vrijednosti većoj od 698 milijuna kuna, odgovorio je župan Celjak. Od tih 68 projekata, 52 projekta se odnosi na građevinski sektor, 40 projekata se odnosi na obnovu ili izgradnju zgrada i 12 projekata se odnosi na obnovu cesta. Što se tiče projekata na području grada Siska, Sisačko-moslavačka županija je osnivač zdravstvenih ustanova na području grada Siska, osnivač srednjih škola na području grada Siska. Ovdje u gradu Sisku je sjedište Sisačko-moslavačke županije, tako da smo na Fond solidarnosti prijavili našu matičnu zgradu u Radićevoj 36, prijavili smo isto tako zgradu koju trenutno koristimo u ulici Ivana Kukuljevića Sakcinskog 26. Što se tiče objekata koji su u nadležnosti Sisačke bolnice, prijavili smo 4 objekta
na području grada Siska, govorim u krugu bolnice plus Jodno. Isto tako prijavili smo zgradu Doma zdravlja Sisak, gdje se nalazi i Zavod za javno zdravstvo. U tijeku je, dodaju župan, natječaj za izvođenje radova na završetku nove zgrade Zavoda za javno zdravstvo. Isto tako smo prijavili u Lađarskoj ulici objekt strukovne škole, dakle matični objekt strukovne škole, prijavili smo radionicu, to je dakle ona zgrada, Siščani znaju, koja se nalazi na ulazu u Šumicu. Isto tako smo prijavili vojarnu u Lađarskoj ulici, prijavili smo zgradu Hrvatske gospodarske komore u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom. Isto tako smo prijavili zgradu u Rimskoj 19, prijavili smo i glazbenu školu, prijavili smo naravno i gimnaziju. Svima nam je poznato da ćemo izgraditi novi objekt ekonomske škole Sisak, odnosno to će prvi puta u povijesti učenici ekonomske škole Sisak pohađati nastavu u svom objektu. Taj proces za koji je gotov glavni projekt vodi Svjetska banka, rekao je župan Celjak i dodao kako se očekuje skoro raspisivanje javne nabave za izvođenje radova. Dakle, što se tiče Sisačko-moslavačke županije, mi smo prijavili sve objekte koje smo namjeravali prijaviti, a koji su nadležnosti Sisačko-moslavačke županije, a isto tako i neke objekte kao što recimo zgrada Hrvatske gospodarske komore u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom, gdje smo im pomogli da prijave zgradu na vrijeme na Fond solidarnosti. Na dnevnom redu sjednice bilo je izvješće o radu župana u drugoj polovini 2021. Izvješće o stanju sigurnosti i rezultatima rada Policijske uprave Sisačko-moslavačke u prošloj godini, te među ostalim prijedlozi odluka o kriterijima, mjerilima i načinu financiranja decentraliziranih funkcija u dijelu ustanova kojima je županija osnivač. Polaganjem kamena temeljca, zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević obilježio je početak gradnje područne škole Kupinečki Kraljevec. Dogradnjom postojeće škole stvorit će se još bolji uvjeti za školovanje učenika, ali i rasteretiti matična škola u Brezovici, poručio je prilikom otvorenja. Projektom je predviđena dogradnja koja obuhvaća spojni hodnik, dvije učionice razredne nastave te brojne druge prostorije. Polaganjem kamena temeljca obilježen je početak gradnje područne škole Kupinečki Kraljevec. Projektom je predviđena dogradnja postojeće škole koja obuhvaća spojni hodnik, dvije učionice razredne nastave, sanitarije, kabinet i zbornicu nastavnika. Projekt uključuje i blagovaonicu, priručnu kuhinju te brojne druge prostorije. Hladno nam je, ali toplo je oko srca, jer ova mjesna samouprava ne da dobija školu, dobiva jednu kvalitetu življenja sa dvoranom, sa razredima, sa produženim boravkom i prije svega da ne zaboravimo, ipak Marina je to pokrenula, gradska vijećnica Marina Pucić, hvala je to prije 4-5 godina, evo hvala Bogu da smo doživjeli. Dogradnjom postojeće škole stvorit će se još bolji uvjeti za školovanje učenika iz Kupinečkog Kraljevca, ali i rasteretiti matična škola u Brezovici, poručio je prilikom otvorenja zagrebački gradonačelnik. Brezovica je površinom jedan od najvećih zapravo gradskih četvrti, a međutim po gostoći stanovnika ima, je najrjeđe naseljena. Znači ima čak površinu 100 km2. Često se to zaboravlja i u tom smislu je onda i organizacija svih ovih javnih usluga otežana i predstavlja izazove i ključne primjerice za osnovnu školu Brezovica, da sada već ima nekakvih 5 područnih škola, nadograđivati te kapacitete tako da osnovna škola i obrazovanje budu dostupni svima u ovom kvartu. Površina škole prostiraće se na 1000 m2, čime će kapaciteti biti četverostruko povećani. Građane i učenike posebno će razveseliti višenamjenska dvorana s pratećim prostorima za tjelesnu i zdravstvenu kulturu. U četvrtima uvijek su školske dvorane ne služe samo za školu i za nastavu, nego služe isto za okupljanja, za različite aktivnosti koje u svakoj lokalnoj zajednici su ključne i koje su bitne i koje povezuju građane. Tako da u tom smislu vjerujem da će i ova nova višenamjenska dvorana služiti upravo i toj svrsi. Ne samo znači za nastavu, ne samo za učenike, nego da će koristiti svi građani. Ukupna vrijednost radova, opremanja i stručnog nadzora iznosi gotovo 11 milijuna kuna bez PDV-a, a financirat će se iz gradskog proračuna. Rok za izvođenje radova je 7 mjeseci, a samo opremanje trajat će 2 mjeseca. Brza cesta, prsten obilaznica oko grada i uređivanje prometnica samo su dio od brojnih projekata prometne infrastrukture koje provodi grad Bjelovar. U fokusu je, kako poručuju iz grada, i gradnja podzemnih garaža te otkup parcela za gradnju nove obilaznice.
Želja nam je izmaknuti teretni promet iz centra grada, poručuju čelnici grada Bjelovara. Razloga za taj projekt ima na pretek. Naime, zbog nedostatka obilaznice i brzih cesta, najveći dio teretnog prometa slijeva se upravo u samo središte grada. Mi sada nemamo možda još sagrađen taj prsten oko grada Bjelovara, iako ga imamo u dobrom dijelu napravljenoga, ali nikad neće biti idealno. Dakle, nikad nećete doći u situaciju da baš bude idealno i da se to tako posloži. Zato nekada treba biti hrabar i napraviti neke korake za dobrobit građana. Dobrobit građana, ja osobno smatram, da se izmakne teretni promet iz centra grada, odnosno ovaj dio oko Trga Jugena Kvaternika gdje se nalazi gradska uprava, oko središnjeg parka, kod tržnice, kod suda, kod gimnazije. Dakle, to su neka ta strateška mjesta koji čine staru povijesnu jezgru centra grada Bjelovara i osobno smatram da ovdje mjesta za teretni promet nema. Iako želja postoji, potrebno je puno truda i međusobnih dogovora kako bi se projekti realizirao. To ovisi i o dostavi. Stupili smo u kontakt sa svim tvrtkama koje dakle imaju ikakve povezanosti i veze sa prijevozom u gradu Bjelovaru od dostave do teretnog prijevoza. Jedno je tranzitni je vrlo lako riješiti, ali upravo ovaj međugradski gradski prijevoz što se tiče dostave robe, tu razgovaramo dakle sa predstavnicima tvrtki, razumijemo i njihove potrebe, razumiju oni i nas i vjerujem da ćemo doći do kompromisa. Napreduje i projekt brze ceste prema Bjelovaru, dodao je zamjenik Brajdić. Znamo da se ona dugo obećavala, otvoren Farkaševac i to ću ponovno spomenuti, dakle ta manja mjesta, pošto sad već i razgovaramo o tome, kao što su Gudovac, Rajić, Prgomelje, možda nikad ne bi dobili novu obnovljenu cestu da se nije Farkaševac otvorio, upravo zahvaljujući dobrim odnosima grada Bjelovara i Hrvatskih cesta. Gradi se cesta prema Bjelovaru, posljednjih 12 km ona će biti dvotračna, upravo ista takva kao što je u Istri Istarski Ipsilon, Matulji, Kanfanar, Pula, 64 km dvotračne brze ceste. Ako je dobra za Istru, koja dnevno ima turista, koliko mi imamo stanovnika, bit će ona dobra i za Bjelovar. Potrebno je i sagraditi nastavak istočne obilaznice. Ni ta priča nije jednostavna, poručuje Brajdić, ponajprije zbog niza problema s imovinsko-pravnim odnosima. Hrvatske ceste prikupljaju potrebnu dokumentaciju kako bi uskoro mogli započeti radovi na rekonstrukciji državne ceste 232 koja se proteže od Siska do Jasenovca. Riječ je o prometnici dužine 65 km, stoga je najavljeno kako će se njezina obnova odvijati u nekoliko faza, a dionica s kojom se kreće obuhvaća područje općine Jasenovac. Hrvatske ceste ove bi godine trebale započeti rekonstrukciju državne ceste DC-232, koja prolazi kroz dvije jedinice lokalne samouprave, grad Sisak i općinu Jasenovac, te kroz naselja Lonja, Trebeš, Puska, Krapje, Drenov Bok i Jasenovac. Trenutno se odvija prikupljanje potrebne dokumentacije kako bi se uskoro mogle dobiti sve potrebne dozvole za neometan rad. Znači, na terenu su ekipe koje rade sve što je potrebno i dokumentacija je predana u nadležni županijski ured za izdavanje dozvole vezano za ove radove, jer ova cesta je izuzetno važna jer povezuje znači od silaza sa autoputa i ulazak u park prirode prema naseljima Drenov Bok, Krapje, Puska i ona je u katastrofalnom stanu, naročito na dionica od Drenovog Boka, Krapje, Puske do Trebeža. Cijela prometnica od Jasenovca do Siska dužina je preko 65 km. Pa će se radovi odvijati u fazama. Prva faza je 20 km, dakle do negdje izvan područja općine Jasenovac, iza Trebra, znači do Lonje. Iako će se radovi odvijati u fazama, načelnica općine Jasenovac izuzetno je zadovoljna jer oni kreću. Radi se oko preko 100 miliona kuna, dakle zato će se raditi u etapama i svakako zahvala i Hrvatskim cestama i stožeru i svim onima koji su prepoznali da ova državna cesta 232 treba rekonstrukciju, jer godinama se krpa, ali nažalost je vrlo opasna i svakako treba detaljna rekonstrukcija po propisima koje zadovoljavaju državne ceste. Primarni cilj rekonstrukcije ove dionice državne ceste je podizanje razine sigurnosti i udobnosti odvijanja prometa, što će se postići poboljšanjem horizontalnih i vertikalnih elemenata trase te poprečnog presjeka ceste, povećanjem nosivosti kolničke konstrukcije, popravljanjem i po potrebi dogradnjom elemenata odvodnje te izvedbom nove okomite i horizontalne signalizacije. S obzirom na to da je državna cesta DC-232 dio državne glavne biciklističke rute DG-2, koja je dio međunarodne rute Sava, projektom je predviđeno osiguranje uvjeta za sigurno odvijanje biciklističkog prometa.
U Hrvatskoj treba, prema direktivama Europske unije, do 1. siječnja 2023. godine provesti okrupnjavanje tvrtki i uslužnih područja vodoopskrbe. A to znači da svoju funkciju gube male komunalne vodoopskrbne tvrtke. Tu je reorganizaciju provela i općina Krašić, priključujući se vodouslužnom području Karlovačke županije. Organizacija vodnih uslužnih područja u Hrvatskoj, pa tako i u Zagrebačkoj županiji prema direktivama Europske unije i u općini Krašić, rezultirala je odlukom koja će biti najpovoljnija za njezine stanovnike. A to je ulazak njezine vodoopskrbne tvrtke u Karlovačko vodno uslužno područje. Kažu, bio je neracionalan prijedlog priključenja Zaprešiću i njegovom 70 km udaljenom području, ali isto tako i skupim uslugama Zagrebačkog holdinga. Vlada Republike Hrvatske donijela je uredbu o uslužnim područjima na području Republike Hrvatske 31. prosinca i ta uredba je stupila na snagu. Po njoj smo mi kao područje cijele općine Krašić svrstani na područje uslužnog područja 14, što je područje koje će biti obuhvaćeno vodom i odvodnjom grada Karlovca, odnosno gotovo cijela Karlovačka županija, i osim Karlovačke županije tu je općina Krašić. Priča o uslužnim područjima duga je preko 10 godina, evo ja se sjećam da sam bio na sastancima tamo 2010. godine kad je bio ministar gospodin Pankretić, kad je to se raspravljalo, razgovaralo. I uvijek je bilo tema da će se to u to okrupnjavanje vodoopskrbe i odvodnje morati ići. U razgovorima o novoj organizaciji vodoopskrbe grad Jastrebarsko je vodio svoju politiku uslužnih vodnih područja od koje nije želio odstupiti, s čim se posebno nisu slagali u općini Krašić, a nedoumice su razriješene odlukom hrvatske vlade. A mi smo evo onda ostali odlukom vlade, isto tako u Karlova, znači ipak je, evo, blizu smo grada Ozlja, tu na 10 km samo isporučuju vodu na našem području, znači morali smo biti negdje, a evo, vlada je odredila da to bude onda u susjedno područje Karlovačke županije, znači vodovod i odvodnja grada Karlovca će preuzeti i spojiti sve te brojne manje komunalne poduzeća, javne vodoisporučitelje voda, kao što su naše Vode Krašić, i do kraja ove godine će se to, evo, provesti u djelo. Novost u organizaciji uslužnih vodnih područja uz poboljšanje kvalitete opskrbe pučanstva vodom čini se da donosi i nove više njezine cijene. Vjerujem da će biti nešto cijena veća, nadajmo se, vjerujemo i trudit ćemo se boriti koliko možemo da to ne budu nekakvi veliki drastični porasti, ali u svakom slučaju možemo očekivati općenito zbog stanja i sa prirodom, zbog stanja sa količinama vode, pitke, čiste, sa promjenama klimatskima koje su tu, da će u bliskoj budućnosti sigurno cijena vode biti veća. Inače, cijena kubika vode na Karlovačkom uslužnom području približna je visini one u općini Krašić. Izloženost online nasilju za žene velika je s obzirom na veliki utjecaj društvenih mreža i digitalne tehnologije. Kako bi se ova pojava smanjila, u organizaciji Agencije za elektroničke medije i udruge Budi aktivna, budi emancipiran organizirana je edukativna radionica na tu temu. Namijenjena je urednicima i novinarima, a provodi se u okviru projekta Surf and Sound. Odaziv je bio velik, što pokazuje da predstavnici medija razumiju ovaj nedovoljno prepoznati problem. Online nasilje prema ženama široko je područje koje obuhvaća različite oblike nasilja, poput zlouporabe snimke spolno eksplicitnog sadržaja i online praćenja. Kako bi se ova pojava smanjila, u organizaciji Agencije za elektroničke medije i udruge Budi aktivna, budi emancipiran organizirana je edukativna radionica na tu temu. Namijenjena je urednicima i novinarima, a provodi se u okviru projekta Surf and Sound. I današnja konferencija, radionica sa medijima, je posvećena upravo podizanju tih standarda u izvještavanju i pomak prema prepoznavanju uloge žrtve i onoga što bismo htjeli vidjeti u medijskom prostoru, a to je osuda počinitelja, odnosno nasilnika, i emocionalna potpora žrtvama. Izloženost online nasilju za žene je velika,
S obzirom na veliki utjecaj društvenih mreža i digitalne tehnologije, u to se uvjerila i naša sugovornica. Uslijed prekida bračnog odnosa došlo je do objava mojih fotografija koje su nastale u jednom bračnom odnosu koji je završio. Pravna podloga za konkretniju zaštitu žena od nasilja na internetu uspostavljena je međunarodnim sporazumima poput Konvencije Vijeća Europe. Zakonske sankcije prema počinitelju, smatra naša sugovornica, u Hrvatskoj nisu dovoljno stroge. Zakoni su, kao što svi znamo, iz nekog svog iskustva i iskustva drugih ljudi, rekla bih spori kao prvo, ali evo iz svog primjera bih mogla reći i dostižni. I nadam se da će na kvaliteti zaštite žrtava biti napravljeno puno više nego što je sada. Uloga i odgovornost medija izrazito je velika, stoga Agencija za elektroničke medije nastoji osvijestiti javnost o ovoj važnoj temi. Ne samo što osiguravamo značajan dio sredstava iz našeg fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija upravo za ove teme, to je negdje oko 2 milijuna kuna godišnje, isto tako imamo i web stranicu koja se bavi baš tim temama žene i mediji i unutar vijeća djeluje radna skupina žene i mediji koja baš intenzivno radi na ovim temama, radi razna istraživanja, kako bismo na neki način osvijestili i medije, ali ukupnu javnost o položaju žena u hrvatskom društvu, a onda i u medijima. Velik odaziv novinara i urednika pokazuje da su predstavnici medija zainteresirani za profesionalno usavršavanje, ali i razumijevanje ovog velikog problema. Kutinska publika još je jednom imala prigodu uživati u odličnoj kazališnoj predstavi. Ovaj put Kutinu je posjetilo zagrebačko kazalište Knap sa svojom uspješnicom Kako ubiti supruga ili suprugu bez suvišnih zašto. To je predstava koja već gotovo 5 godina iznova puni dvorane i za koju se uvijek traže karta više, a koja na simpatičan i duhovit način dočarava muško-ženske odnose nakon bračnog da. U sklopu Ženijalnog tjedna u Kutini je prikazan izuzetno popularni kazališni komad koji je od svoje premijere 2017. godine izveden preko 70 puta diljem Hrvatske. Riječ je o predstavi Kako ubiti supruga ili suprugu bez suvišnih zašto, zagrebačko kazalište Knap. Predstavu u publici izvrsno dočarava glumački par Iskra Jirsak i Petar Atanasovski, koji su prve zajedničke glumačke uloge imali još kao 9-godišnjaci. Na sceni smo od malih nogu, tako reći cijeli život. Lijepo je što i redatelja znamo zapravo i iz doba dok smo bili djeca. I neke prve korake smo i s njim napravili, tako da evo, ova suradnja je tako cijeloživotno jedno druženje. Dramatizaciju je napravio Boris Kovačević koji je režirao predstavu. To su inače dvije knjige. Antonio Amuri je to napisao, Kako ubiti suprugu i Kako ubiti supruga. I onda je zapravo Boris izdvojio najviše neke njemu najzanimljivije priče i to je tako onda pospojio. Predstava, evo, meni je dobra. Kad igram u njoj, zaista mi se i meni, mislim, mi dopada i kako vidimo po reakcijama ljudima se zaista sviđa. A onda još na to dolazi taj naslov koji je ljudima duhovit i vjerojatno i njih on privuče. Pa žele vidjeti koji su to načini. Iskra Jirsak i Petar Atanasovski publici zapravo predstavljaju 10 različitih karaktera što ženini što muževi, kao što su maza, cijepidlaka, kućanica, škrtac, trudnica, šlampavac, rasipnica, konzervativac, rospija i hipohondar. Mislim da će se ljudi prepoznati i zapravo mi napravimo jedan kratak uvod u tome da upoznamo ljude što će gledati, koju sljedeću scenu i onda zapravo tu scenu i odigramo i prikažemo jedan, recimo, kratak moment iz života s takvom određenom osobom i zašto bi trebalo likvidirati. Iako nas je samo dvoje i držimo nekako to cijelu predstavu. S obzirom da je predstava Kako ubiti supruga ili suprugu bez suvišnih zašto u Kutini prikazana na sam dan žena, Petar nam je ispričao jednu anegdotu kada su došli u Kutinu. Kad smo došli u ovu predivnu Kutinu, bili su dvije djevojčice ispred plakata i komentiraju: pa danas je dan žena, trebalo bi nešto romantično biti, a ne kao ne valjda predstave o ubojstvu. A predstava Kako ubiti supruga ili suprugu bez suvišnih zašto upravo je suprotno od onoga na što aludira sam njen naslov. Prava je to duhovita, crno-humorna komedija koja na simpatičan način opisuje nesporazume i probleme u muško-ženskim odnosima te propituje što se događa nakon sudbonosnog da.
Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.